Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjem ćemo videu govoriti o nečemu što bi mnogi mogli pronaći korisnim. Govorit ćemo o tome kako besplatno gledati ogroman broj sportskih događaja putem interneta, a da pritom ne morate koristiti one često ilegalne streamove prepune reklama i opasnih linkova. Također, ako niste željni plaćati nekom od servisa za gledanje sporta, ovo će biti odlično rješenje. Iako mnogi od vas možda to već znaju, sport se može gledati putem hrvatskih online kladionica. U nekima od njih sve što je potrebno jest da imate otvoren račun i možete gledati sport. S druge strane, postoje kladionice koje će od vas tražiti da imate nešto sredstava na računu, barem 1 cent, a postoje one u kojima nećete morati. Kao što možete vidjeti, za primjer sam uzeo kladionicu Favbet, a kako bih vam dokazao kako to funkcionira, nisam uplatio sredstva na račun. Dakle, sve što je potrebno učiniti je posjetiti stranicu klađenja uživo, odabrati sport i utakmicu koju želite gledati te kliknuti na ovaj gumb playera. Utakmicu tako možete gledati u prijenosu uživo, možete je povećati preko cijelog ekrana te upravljati glasnoćom prijenosa. Na ovaj se način može gledati gotovo svaki veći teniski turnir, velik broj nogometnih liga među kojima su i gotovo sve lige petica, NBA liga, rukometna natjecanja itd. Ako dosad niste znali za ovaj način gledanja utakmica, svakako ga iskušajte jer se više nikada nećete pitati gdje gledati najdraže sportove online. Za ovaj video to bi bilo to. Ako su vam privlačni ovakvi sadržaji vezani uz sport, klađenje i kasino, pozivam vas da se besplatno pretplatite na naš kanal. Do idućeg videa, lijep pozdrav!